U današnjem kultu kulture vodimo vas na dvije izložbe. U Mateljskoj galerici otvorena je izložba One Dollar Bill, a u Kraljevici smo posjetili izložbu naziva Oluja. Izložba je posvećena vojnoj akciji Oluja, ali i životnoj Oluji općenito. Snježana Margitić, umjetnica čiji je stvaralački spektar i više nego širok, u samom srcu kasno-renesansnog dvorca u Kraljevici predstavila je svoju novu izložbu. Izložba slika, nazvana Oluja, podijeljena je u dva dijela. Jedan dio odnosi se na istoimenu vojno-redarstvenu akciju, čiju smo 22. obljetnicu obilježili proteklog vikenda, dok se drugi dio odnosi na Oluju koju svako od nas prolazi u jednom razdoblju svoga života. Inspiracija za izložbu došla je umjetnici prije otprilike 3 mjeseca. I nekako sam opet to čula, tih 84 sata u kojima se dogodilo tako veliko oslobađanje života. I onda sam pomislila, zašto ne? Oluja stvarno dođe tiho, tiho, tiho i onda kad razbije sve, ostane mir, čistoća i početak. Izložba sadrži 20 slika na kojima prevladavaju plava, crvena i bijela boja. Pomoćnik prilikom stvaranja jedne slike bio je i Snježanin kućni ljubimac. Imam pekinezera Maxa i to se sušilo u kući i gospodin je stao tu, pa tu, pa tu, pa tu. Tako da je moj Max isto sudjelovao uz moju djecu i njihovu veliku podršku i strpljenje u mojoj Oluji. Podrška za izložbu dolazila je sa svih strana, ali jedan čovjek Snježani je izuzetno pomogao kada je riječ o Oluji. Zove se Robi Krulić, on je direktor turističke zajednice grada Kraljevice. Kad godar sam došla i rekla imam ideju, to taj čovjek me uvijek podržao, rekao je Snježana, ja ću ti pomoći koliko mogu, daj, to Kraljevici treba, Kraljevica treba živjeti. Umjetnica je posjetiteljima izložbe dala priliku da i sami na jedan dan postanu slikari, pa je nasred izložbenog prostora postavila 2 velike daske obojane u bijelo na kojima se svi mogu umjetnički izraziti. I oduševljena sam šta je nastalo od toga. Mislim, svi smo mi u sebi umjetnici i ako si damo samo malo slobode, da to izađe iz nas sve to tu prisutno. U stvari, zaključali smo dijete u sebi. Nažalost, djeca su slobodna, široka i topla i onda se ukalupljujemo i ukalupljujemo i dođemo u ovo šta jesmo. A Oluju treba pustiti nekada u sebi. Slobodna kao dijete i jaka kao Oluja. Ono što ju je trenutno najviše privlači je slikarstvo, no iza nje je već 15. godina aktivnog stvaralaštva i pozamašan broj izložbi. I od Zagreba, Buzeta, Omišlja, moje Kraljevice, ovdje sam već 3. put, 20 izložbi, već dugo nisam imala izložbu, nekako nisam imala potrebu, ali evo, Oluja je sve donijela. No, slikarstvo nije njena prva ljubav. Prvi izleti u umjetnost bili su joj kada se počela baviti kiparstvom. Pa u stvari počela sam sa skulpturama, žena mi je bila inspiracija, zaštitni znak mi je kosa i smokva, zato što je smokva slatka, snažna, može rasti bilo gdje, kosa je uvijek nekako naša snaga. Kako je više zalazila u umjetnost, to ju je više privlačila apstrakcija. Njena ljubav prema umjetnosti nije ju uspjela odvojiti od redovnog posla jer se u Hrvatskoj kaže ne može živjeti samo od slikanja. Ne mogu živjeti samo jer sam majka 3 djece koja ipak još nešto očekuje od mene. Mogu čak reći da sam i samohrana majka, na što sam jako ponosna, volim biti žena i majka, ali ne mogu živjeti još od slikanja poslije 50-ih. Uz redovan posao i brigu oko 3 djece, ova jaka žena ipak ima vremena za sve. Inspiracija je prisutna stalno. Inspiracija uopće ne nedostaje. Zadnjih 3 godine slikam kada hoću, gdje hoću. Moj stan je u stvari moj atelje. To je nevjerojatno kako može stvaranje, kako godar da je, stvoriti u čovjeku jednu ljepotu, mir, zadovoljstvo. I to je već jako puno. Još kada vas ljudi podrže u tome i to im se dopada, onda je to još već zadovoljstvo. Snježanu možete podržati i vi. Pripremite se na Oluju pozitivnih reakcija i oduševljenja i dođite na izložbu koja traje do 20. kolovoza.